sastavu kao novoizabrani gradonačelnici. I ovo je nakon bilateralnih susreta koje smo imali međusobno prvi put da se ponovo vidimo zajedno. Dogovorili smo odmah i datum idućeg susreta početkom lipnja u Rijeci. Mnoge su teme kojih smo se dotakli u ovom našem radnom dijelu sastanka. Jedna od njih je naravno i priuštivo stanovanje koje je problem, ja bih rekao, gotovo nacionalna opstanka, jer danas steći ili unajmiti nekretninu ili stan u Hrvatskoj gotovo je nemoguće s obzirom na bruto društveni proizvod koji imamo i prosječnu plaću. Teme zelene tranzicije i digitalizacije su isto tako teme koje smo stavili u fokus. One su usklađene naravno i sa odlukama i strategijama Europskog parlamenta i Europske komisije i tu gradovi, ja bih rekao, da trče ispred države u segmentu primjene i aktivnosti na tome planu. Razmijenili smo ideje i programe koje provodimo. Imamo jedni od drugih što naučiti. Tema transparentnosti izuzetno je bitna i važna, od implementacije riznice, konkretnih projekata na lokalnom nivou koje povećavaju transparentnost, a time u stvari, rekao bih pod navodnicima, i čuvaju javni novac, jer mi na lokalnom nivou ili na državnom nivou suradnja naravno mora teći, na dobrobit naravno sugrađana, kao što smo već naglasili, tako da u tom kontekstu nešto što je dobro primijenjeno u Rijeci, reći ću recimo na primjer sustav implementacije gradske riznice, sigurno kolegi u Osijeku mogu biti naša znanja i iskustva dragocjena. Isto tako određeni modeli koje on primjenjuje u Osijeku mogu biti isto tako i nama od koristi. Ovdje su u stvari i Dalmacija, i Primorje, i Slavonija, i centralna Hrvatska ujedinjeni u jednome, a to je da programe i rješenja koje primjenjujemo u našim gradovima budu dostupna svima, budu otvorena, a naravno čeka nas izborna utakmica u kojoj svako igra u svom timu.